Dunavska strategija temelji se na četiri područja: povezivanje Dunavske regije, zaštita okoliša, jačanje prosperiteta te jačanje institucija i sigurnosti makroregije. Unutar strategije mogućnosti suradnje među državama su velike i obuhvaćaju područja od okoliša i transporta preko sigurnosti i ekonomije pa sve do obrazovanja. Današnja konferencija okupila je tako sudionike iz Mađarske, Hrvatske, Srbije, BiH i Slovenije. Možemo reći da je cilj Dunavske strategije povezati podunavske narode od Hrvatske i Mađarske do Bugarske, pa čak i unutar nacija. Dunav povezuje Hrvate s bunjevačkim Hrvatima, primjerice. Osim toga, današnji cilj je artikulirati neke konkretne projekte. Između ostalog, ovdje će se govoriti recimo o plovidbi, ali i o jednom novom projektu nazvanom Dunavski biser. Iako će Dunavska strategija u punom opsegu zaživjeti tek u razdoblju od 2014. do 2020., već sada je potrebno pripremiti se za prilike koje će ponuditi financijski okvir Europske unije koji će biti dostupan u sklopu strategije. Ono što je u interesu Osječko-baranjske županije, grada Osijeka i regionalne razvojne agencije Slavonije i Baranje te svih drugih razvojnih subjekata je već danas pronaći kvalitetna partnerstva u Republici Mađarskoj, odnosno Mađarskoj po novome, Njemačkoj, Sloveniji, Srbiji, Bugarskoj, Rumunjskoj i napraviti jaka partnerstva za prijavu kvalitetnih projekata koji će nam omogućiti novi izvor financiranja, dakle Dunavska strategija, i s time unaprijediti kvalitetu života u našoj regiji Slavoniji i Baranji. Glavna tema konferencije bili su ekološki prioriteti strategije, održivo očuvanje jedinstveno raznolikog biljnog i životinjskog svijeta, očuvanje same raznolikosti i krajobraza, kvalitete zraka i zemljišta, te razvoj zelenog turizma u slivu Dunava. Uz predstavnike jedinica lokalne samouprave i nevladinih udruga, konferencija okupila i stručnjake za ekologiju, zeleni turizam i zaštitu prirode. Mi sebe vidimo u jednoj ulozi doista, ja bih rekla to tako, lokomotive koja vuče baš što se tiče vezano za projekte zaštite prirode. Evo, čak i ovakvi susreti, drago nam je da smo tu, u biti nam daju mnogo mogućnosti i za bilateralne razgovore i pronalaženje partnera, i smatramo kako je to zapravo budućnost i samog Kopačkog rita, naravno, i naše zemlje.